Na danima hrvatskog turizma u Šibeniku Crikveničko gradsko kupalište je osvojilo prestižno priznanje Turistički cvijet kvaliteta za Hrvatsku, te je proglašeno najboljom urbanom plažom u Hrvatskoj. Ove godine smo dobili nagradu Turistički cvijet za najbolju urbanu plažu u državi, što je samo po sebi priznanje i županiji i gradu na samoj koncepciji koncesioniranja plaže, ali isto tako i koncesionaru Murvici na trudu i sredstvima uloženim u opremu, uređenje i održavanje. Najnoviji uspjeh ne iznenađuje, s obzirom da je gradsko kupalište dobitnik Plavoga cvijeta iz 2007. godine, kada je proglašeno najuređenijom plažom na Jadranu, te osvojilo prvo mjesto na top listi najuređenijih plaža u Primorsko-goranskoj županiji. Gradsko kupalište je još od 1999. godine nositelj svjetske eko markice koja garantira vrhunsku kvalitetu i ekološku očuvanost plaža, plave zastave. Sva ta priznanja dovoljno govore o kvaliteti i visokim standardima ove plaže o kojoj se brine koncesionar Gradsko komunalno društvo Murvica d.o.o. Nagradu je na danima hrvatskog turizma u Šibeniku preuzela Ljiljana Vegrin, voditeljica radne jedinice održavanje parkova i javnih površina u Murvici. Gradska plaža u Crikvenici jedna je od najkompletnijih plaža na Jadranu. U njoj gosti svakodnevno mogu uživati osim u kupanju, također u sportovima na vodu. Imamo veliku ponudu sportova. Postoji trampolin, dječja igrališta, postoji prostori za ručavanje gdje ljudi koji nisu u mogućnosti koristiti ugostiteljske objekte, kojih također ima od nižih do viših kvaliteta, mogu u miru ručati u hladovini zelenila. Osim toga, tu postoji 24 WC-a u 3 bloka koji se dnevno svaki dan čiste non stop. Velika pažnja se posvećuje održavanju čistoće. Naši radnici dolaze već u 5 sati ujutro, a u 8 sati plaža je spremna za kupače. Od 1910. godine plaža je prvi put nasuta morskim pijeskom. U to doba napravljene su i prve platnene kabine za presvlačenje i uveden je pojam sunčanih kupki, to jest sunčanja na pješčanoj podlozi. Od tada do danas svakako je pređen značajan put. Plažom je upravljalo hotelijersko poduzeće Jadran, a iza toga je plažu naslijedila Murvica koja njome upravlja od 2000. godine. Od tada pa do danas u plažu je uloženo otprilike 1 milijun eura, što u plaćanje koncesije, što u održavanje, odnosno u izgradnju novih dijelova plaže, novih objekata. Pored Murvice tu su i restoran Sabija, zasebna koncesija tvrtke Kirica. Na Crnom molu je isto tako i ugostiteljski objekt Kataka i to su popularna okupljališta mladih preko ljeta, ali također i kroz ostatak godine. Trenutačno planiramo produžiti šetnicu koja počinje na ulazu kod hotela Miramare, tako da neprekinuta šetnica bude skroz do izlaza na Crnom molu. Jako često imamo upite od udruga invalida širom naše domovine, jer upravo ova plaža također ima vlastiti proizvod, a to je lift za invalide kojima se omogućuje da se i oni ravnomjerno koriste blagodatima našeg mora. Gradsko kupalište je dužine 1,8 km, godišnje posjeti više od 200.000 kupača.